aktivnosti Ministarstva privrede ove godine je, proglasili smo je godina turizma. Nakon uspješno provedene Una regate, evo ovdje vidim i danas impozantan broj građana, gostiju. Ja se zovem Mucu Nohanović. Koji put? Dolazi mi iz Peći grada i ja sam domaćin ovdje na Kestanijadi. Ovo mi je već treća, četvrta godina zaredom prvim Kestane. Jel da po vruće, a? Pa vruće. Prži odgore, prži odole. Koliko ćeš ispati danas Kestanu prilike? Po oko 1000 kila, oko tu. Kako su Kestane ove godine? Oprostite, samo da malo. Da je probutan zato što su ovako dobri. Ja sam prvi put ovdje u Bećigradu na Kisredijadi, a da sam znao da je ovako, onda bi dolazio sigurno bilo i prije. Šta se ovaj put dovoljati? Ovaj put sam doživio baš kvalitetu kestena, jako dobru, u redu. I prompto je služenje od ovih momaka koji to prže. A i skup je, vidi se iz priloženog da je skup fantastičan, tako da ovdje imamo. Vi ste, znači, 16 godina propustili, da bilo 17. Bravo, dobro, ja sam propustio toga više što se tiče naših krajeva, zbog toga što ja nisam nikad bio ni tu, u inostranstvu i tako dalje. U buduće ja nadam se, odnosno uvjeravam sam sebe da ću dolaziti redovno, zato što sam sad u mirovini pa imam i vremena. Odakle ste došli? Ja sam došao sa otoka Paga iz Novalje, inače živim tamo, a prije toga sam bio 30 i nešto godina u Njemačkoj. Manifestacija Kestenada, znači ovo je 17. koja se održava po redu, prošla je trnovit put do današnje manifestacije kada je već postala jedan prepoznatljiv red na Unsko-Sanskom kantonu. Znači ova manifestacija se održava već 17 put za redom i to je manifestacija koja je jedan brend Unsko-Sanskog kantona. Nakon tih silnih godina, evo, i vlada Unsko-Sanskog kantona i premijer Rošić i ostali su prepoznali ovu manifestaciju i postali su jedni značajni sponsor donata da se ova manifestacija može organizirati. Manifestacija ima značaj kao jedan turistički potencijal i turistička ponuda Unsko-Sanskog kantona, općine Cazin, Velika Kladuša, ovog dijela gdje se nalazi Kesten. Svake godine mi inače organizujemo uz jedan značajan bogatu program. Šta je ono ostalo mjesto u zajedničku godišnje Kestenijada u nasljeđu? U nasljeđu što tiče ove Kestenijade, znači mi smo od početka kada je počela Kestenijada, ovdje je organizirali, znači prvo izgrađen ovaj dom, nakon toga uz pomoć vlade Unsko-Sanskog kantona i sredstava mi smo ovdje asfaltirali ovaj prostor, uredit ćemo, imamo plan da napravimo žbinu i to će biti jedno mjesto gdje će biti tradicionalno svake godine ove održavanje manifestacije Kestenijada. Vi ste od prvog dana na čelu ove manifestacije, njen utemeljitelj, kako je ova u odnosu na prvu? Pa u odnosu na prvu ova manifestacija je s aspekta, znači, njenog značaja je brenda postala prepoznatljiva, puno je, znači, više manje treba marketinga, manje reklame, građani sami spoznali tu manifestaciju i dolazili na tu manifestaciju. Posta je sve veća, znači, kako iz zemlje, tako i inostranstva i mi smo zadovoljni posjetom. Što se tiče organizacije, lakše razbijeti i sredstva i učesnike i sve,
jednostavno zato što ljudi vide da je to nešto što treba posjetiti, što je prisutovati i čeo ličiti. Kako bi mogla izgledati sada 20. jubilarna, ima televiziju? Pa kad bude 20. jubilarna, mi ćemo nastaviti da organizujemo značajniji jedan pristup uz jedan veći sadržaj. Taj sadržaj znači mora proširiti se sa aspekta aktivnosti koje ćemo poduzeti. To je znači od prženja kestena, kulturno-zabavnog programa, čak vjerojatno i nekim sadržajima sa aspekta kakve međunarodne konferencije o kestenu, iskorištavanju kestena, jer vjerujemo da će tada biti završen ovaj projekat prekogranične saradnje što ide sa Republikom Hrvatskom i Bosnom, gdje se pravi studija o stanju kestena, gdje će biti, na bazi studije će biti onda kako je zdravstveno stanje kestena, ekonomsko iskorištavanje, snimna tačno baza, GIS baza, površina pod kestenom i na bazi toga da pravimo onda brend sa aspekta znači kulture, sporta, privrede, znači ekonomskog iskorištavanja, zdravstvene zaštite kao i znači ovog dijela koji se odnosi kao turističkog potencijala.